kilometara je prošao naš BV. 346.000. I tu nema da ćeš ti smanjiti kilometražu ili nešto. 3 stupnjeva i pol su vani. Sada idemo 100 na sat. Tako da kad kupiš BV star, kao što ga ja vozim, imaš točne kilometre i voziš se. Ovakav, na primjer, auto bi u Hrvatskoj bi me spustili na 170-180 tisuća kilometara i vidi ga prodao za 5-6 tisuća minimalno eura. A ovo je auto star koji još uvijek dobro vozi, prošli smo tehnički pregled neki dan, trebali smo samo ručno servisirati da bolje drži, u stvari mijenjati one gumice šta dođe na koči, oni sistemi iza, jer su bile ispucane i to je normalno. I to smo dobili, to i jedna lampa nije bila montirana gore kako treba, je bila pregorena pa nisam ja valjda montirao kako treba. I ta dva problema, to smo riješili, to je bilo, to je to. Inače, auto je u solidnom stanju. Ulje možda nalijem jedan put u dva mjeseca, možda dec ulja. Tu negdje, nemam pojma, kad se sjetim do nalijem malo ulja. Tako da, poslije imam to auto, sam kupio 5 litara, još imam poprilično ulja. 2,5 godine ga imamo, prošli smo dosta kilometara s njim, imao je 280 tisuća kad smo ga kupili. I tako da smo zadovoljni, samo nek nas vozi još godinu dvije, a može i 10, što se meni tiče, ja ga ne mijenjam. Jer je tvrdi, dosta je... Dosta je malo čvršći, dizelaš, ne troši puno. Dobro, dijelovi su donekle, većinu slučajeva, osim ovih većih kvarova, su cijene tu i tu kao i kod drugih auta. Tako da nije problem. Okay. I to je otprilike to za auto. Aj, čao.